Dobar dan, hvala vam što ste došli na press konferenciju stranke Centar. Predstavit ću antikorupcijski program za jedinice lokalne i regionalne samouprave s posebnim naglaskom na Grad Zagreb, s obzirom da stranka Centar izlazi na izbore za Gradsku skupštinu Grada Zagreba. Daću kratki uvod, naime, još u okviru predsjedničke kampanje, svjesna činjenica da vlada kasni sa pripremom nove strategije suzbijanja korupcije, napravila sam jedan nacrt takvog dokumenta kojeg sam potom, sada kada sam zastupnica u Hrvatskom saboru, i uključivala i tražila zapravo da Hrvatski sabor o toj strategiji raspravlja. Ovaj program zapravo je posljedica činjenice da vlada nije pokazala niti interes, a kamoli da je poduzela bilo što, da se uspostavi kontrola nad svim razinama državne uprave, a pogotovo tamo gdje je korupcija i klijentalizam buja, to su upravo županije, gradovi i općine, i razmrvljenost raznih javnih tijela, kako javnih tvrtki, komunalnih trgovačkih društava i drugih ustanova s kojima politička vlast na lokalnoj regionalnoj razini upravlja. Kako bismo pojasnili u čemu se sastoje te konkretne mjere koje mi predlažemo, koje su lako provedive, lako se mogu implementirati već u prvih par mjeseci nakon formiranja nove vlasti, kratko ću ih nabrojati. To je registar pune fiskalne transparentnosti, registar svih poslovnih odnosa, registar svih nekretnina vlasništvu grada, registar lobističkih aktivnosti, zatim etički kodeks i planovi integriteta i provisiranje zabrana stupanja poslovnog odnosa s gradom, gradskim tvrtkama i ustanovama te drugim pravnim osobama.